gospodine Falata, za početak Mostar reći je razlog vašeg dolaska u Široki Brijeg u županiju Zapadne Hercegovačke, jer ovo prvi grad koji ste posjetili u ovoj županiji, kako se zajedno planuje? Pa, prije nisam stigao u Široki Brijeg, putujem po čitavoj zemlji, bili smo u Mostaru, bili smo u Stocu, međutim, kad smo prošli put bili u ovoj regiji, nismo stigli posjetiti Široki Brijeg i sad imam priliku samo da nakratko prođem, poslije ću ići u Mostar i već u podne imam sastanak u Sarajevu, tako da sam htio samo da provedem par sati ovdje Širokom, da se sastanem sa nekim ljudima koji rade za boljitak ove zajednice i sa građanima koji zanima da se sastanu sa jednim kandidatom za članu predsjedništva. Evo, s obzirom da je u županiji Zapadna Hercegovačka, posebno Široki Brijeg, baza HDZ-a Bosne i Hercegovine, koliko možete realno ovdje očekivati glasova, koliko podršku očekujete i očekujete to više možda od mlađih ili ciljate možda na sve uzraste i to kakav je vaš plan? Ja ovdje ne dolazim da lovim glasove, ja dolazim ovdje da upoznam život Širokog Brijega. Ovo je najuspješnija lokalna zajednica Bosne i Hercegovine, među najuspješnijim. Imaju tvrtke koje rade u građevini, imaju tvrtke koje rade u proizvodnji obuće, postoji Mediteranski filmski festival, jako puno stvari se dešava i mene interesuje šta je to što ovu lokalnu zajednicu čini najuspješnijom. Mislim da treba da bude simbol za ekonomski pomak koji našoj zemlji treba. Tako da dolazim ovdje da vidim koji je ključ uspjeha i koji su problemi s kojim se ljudi u Širokom Brijegu susreću, da li je to otpad, da li su to komunalije, da li su to neki problemi. Tako da nisam došao ovdje da lovim glasove, nego da stvarno razumijem kako je život u Širokom Brijegu. Na koje probleme ćete vam najviše ukazivati, tako da kažem, na čemu ćete raditi? Pa ingerencije predsjedništva su vođenje vanjske politike. Ja namjeravam da vodim vanjsku politiku na način da to ima, da se osjeti boljitak u životu ljudi širom zemlje. Znači, privlačenje investicija, pomaganje lokalnim firmama da uspiju da povećaju izvoze vanje. I biti neki simbol drugačije politike, koju mi zovemo politika otvorene ruke. Znači, ne politika suprotstavljanja koja nam je dovela do toga da imamo danas dvosadne redove na granicama, da odnosi među Bošnjacima i Hrvatima vjerojatno nisu bili gori od rata, nego jednu politiku gdje ćemo ići da tražimo zajedničko djelovanje, da zajedno idemo i vodimo ovu zemlju budućnost. Vašom kandidaturom za mjesto člana Hrvatskog predsjedništva BiH mnogi spominjali da će to biti drugi slučaj Komšić, kao što je dogodio je u slučaj da pobjedite, da osvojite, da uđete u predsjedništvo BiH. Bili ste vi smatrali legitimnim predstavnikom Hrvata BiH? Legitimitet se dokazuje svaki dan politikom, načinom koji vodite kampanju, načinom na koji vodite politiku. Željko Komšić se hvalio da u 20 godina nije nikad došao u Široki Brijeg, ja sam danas došao u Široki Brijeg, tako da namjeravam legitimitet dokazivati djelovanjem, a ne tako što ću govoriti da sam legitimitet. Želio bih se zahvaliti građanima Širokog Brijega na gostoprimstvu i pozvati da prate našu kampanju putem Facebooka.